Pa evo kolega zastupnik je također ponovio jednu tezu o tome kako su žene slabije plaćene. I ta se teza isto provlači već neko vrijeme, a temelji se na određenim podacima koji se plasiraju po sektorima kako u određenim sektorima se utvrdi da su žene slabije plaćene. Tako su bila izvješća se pojavljuju za sektor zdravstva, međutim na koji način ja ne znam zna li netko za primjere u javnom sektoru primjerice gdje su drukčije plaće žena ili muškaraca za ista radna mjesta. Ja ne znam da ta praksa u hrvatskom društvu ikad postojala. I dolaze statistike o slabijoj plaćenosti žena, sad ću se osvrnuti na sektor zdravstva, koje proizlaze iz broja zaposlenih i njihovih neto plaća jednog spola, drugog spola i uspostavi se i kaže se žene su primjerice slabije plaćene u sektoru zdravstva 10 ili 15%. Zapravo to nastaje kao razlika u masi plaća podijeljeno sa brojem zaposlenih osoba zato što rade različite poslove. Ali mislim da u Hrvatskoj ja ne znam za slučajeve da su žene slabije plaćene za neka istovjetna radna mjesta. Mislim da takvih oblika diskriminacije ja se s njima nisam susretao, možda ih ima stvarno, ali barem za javni sektor ne znam. Praksa u nekim državama i puno demokratskim stvarno proteklih desetljeća bila, ali ne u Hrvatskoj i novim prostorima. A drugo što ste spomenuli, teror liberalnog neokapitalizma, to je jedna dosta zanimljiva konstatacija i nije, ona mi se prilično sviđa i to je nešto što je prisutno jer kad se olako dopusti gašenje 300 proizvodnih radnih mjesta u jednoj tekstilnoj tvrtci u kojoj su većinom zaposlene žene, to je zaista jedan društveni problem. To je nešto što onda zaista pogađa i njihova osobna i radna i životna i socijalna prava i ugrožava egzistenciju njihovih obitelji. Primjerice to se događa nama, gasi se, pušta se zapravo gašenje tvrtke koja se zove Sloga tekstilne firme. To je nešto gdje bi mi zapravo trebali pokušati takve stvari zaustaviti. Hvala.